radim ovdje već dugi niz godina. Uvozimo ljude u izvor rijeke Bune ovdje, kao što vidite. On je jedan od najvećih u Europi. A to znači da u jednoj sekundi iz ove tačke izađe oko 43.000 litara čiste pitke vode. To je ljetni prosjek. Sama temperatura vode je 8 do 10 stepeni. Većina ljudi u Blagaju koristi vodu za piće. U samoj pećini imamo 3 različite dubine vode. Sa desne strane je 10 metara, druga strana je 4 i ovdje ispred nas je najdublja tačka na blizu 100 metara dubine. Najveće istraživanje ovdje u samoj pećini su radili francuski ronioci, koji su zaronili 30 metara i nakon toga otišli 700 metara u samu liticu. To je maksimum što ikada otišao. Moraju nazad zbog pritiska, ali su shvatili da voda ovdje stiže preko ogromne mreže podzemnih kanala. Ono što sigurno znamo što se voda veže jeste za Nevesinsku žilu i za područje planine Veleš. Ja se iskreno plašim da se ne desi da Bregava, Buna, Bunica i Hutovo blato, koje ne smijemo zaobići u ovoj priči, ne ostanu bez vode, a onda u tom slučaju ako ne bude potiskivala slatka voda, slanu vodu, imamo problem da na području Čapljine, na području Metkovića i tih dijelova će sigurno se desiti prodor slane vode na ovo područje. Šta se onda u tom momentu može desiti sa ovim područjem? Vi sami znate, ako neko područje ostaje bez vode, tu je život završen. Rijeka Buna dobila ime od latinske riječi bona, što znači dobra rijeka. I mnogo ljudi ovdje vidjelo puno dobra od nje, iako je konstantno zagađuju. I bojim se da će ovaj projekat učiniti da ona prestane biti dobra. A mislim da to ovdje niko ne želi, pogotovo stanovnici ovoga malog mjesta. A ne samo i oni. Mislim da će izgubiti dosta čitava država ukoliko ovaj biser bude oštećen.